Vremena za elaboraciju slučaja Gabrijele Žalac nemamo. To je jedna od onih situacija u kojoj nešto što je navodno najsvetija, to je Europska unija, biva izručeno, dakle, HDZ-ovom hranidbenom lancu, da se tamo namiruje. To nisu samo skupa odjela i cipele, to je novac, ozbiljno novac. I kao što je rekao Plenković, neće Europska unija propast pred Gabrijele Žalac. To je samo par milijuna eura. Samo sam prigovarao ustavno-pravnim aspektima uvođenja svih mogućih mjera i stožerokracije u Hrvatskoj i stanju u kojem jedna grupa potpuno, dakle, neodgovornih i neizabranih ljudi u biti uz skrivenu podršku vrha HDZ-a odlučuje od tjedna do tjedna oportunistički koje će temelje ljudske slobode biti suspendirane. I tome je kraj trebao davno doći. Dakle, ja nisam ovako govorio od prvog dana, niti od prvog tjedna, niti od prvog mjeseca. Ali, boga mi, od nove godine, dakle, od prije zadnjih godinu dana, plus minus, jesam. Jer, mislim, uvjeren sam da znam što se događa, vidim što se događa, mnoge europske države su se naprosto pokorile i poklekle same pred sobom. Ne? Austrija, da, ja imam problem da se temelje ljudske slobode krše bez ikakvog argumenta na teritoriju Europske unije. Imam problem s tim. Kao što netko ima problem s nekim događajima u Hrvatskoj.